Самочувствието е добро. Prvi dojmovi o Rijeci su dobri, sve mi se čini na visoko profesionalnoj razini, što me jako raduje i jedva čekam da se stavim na raspolaganje treneru i počnem trenirati s ostatkom momčadi. Informirao sam se o klubu i gradu prije nego što sam došao ovdje, pa znam da je moj sunarodnjak Georgij Ivanov bio igrač Rijeke. Znam i da je Rijeka jedan od boljih hrvatskih klubova, da je posljednjih godina dosta napredovala i da postiže uspjehe u domaćem prvenstvu i Europi. Gledao sam utakmice Europa lige i mogu reći da Rijeka igra dobar nogomet, a ja vjerujem da ću se uklopiti i pomoći klubu da ostvari svoje ciljeve. Това е, което знаех. Само хубави работи. Надявам се повече голове. Kao napadač nadam se golovima i da ću pomoći momčadi da nastavi igrati ovako kako sada igra i da se bori za naslov prvaka, naravno. To mi je želja i cilj. Raduje me što sam u ambicioznoj sredini i što ću imati priliku pomoći klubu da se afirmira u Europi. Nisam znao da su navijači u Rijeci toliko voljeli Ivanova. U Bugarskoj je veliki ljubimac navijača Levskog i nadam se da ću nastaviti na njegovom tragu, te da će me navijači ovdje cijeniti kao što su cijenili i njega. Ja se radujem, че и тук е така.